Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Jeste li raspoloženi za priču? Sjedni s nama pored vatre, toplije je. Počnimo. Priča se zove Oblutkov Snjegović. Imam ju! Napravimo i Snjegovića. Snjegovića? Može! Hoćeš li mi pomoći? Oblutku se svidio Sarin prijedlog, iako nije točno znao kako se radi Snjegović. Hoću! Ti počni raditi glavu, a ja ću napraviti tijelo. Dobro. Snjegovića radim, Snjegovića radim. Mogu i ja to. Ej! Ne mogu. Mrzim radit Snjegovića. Kako napreduje glava, Oblutak? Ne znam je napraviti. Ne znaš? Ne brini se, ja ću ti pokazati. Napravit ćemo najvećeg Snjegovića na svijetu. Najvećeg na svijetu. U svemiru. Ovo je gruda dovoljno velika. Napravimo nove. Najprije moraš napraviti malu grudu. Vidiš? Oblutak je pažljivo slušao Sarine savjete. Gruda snijega. Uspio si! Hej! Nje. Prestani! Ali Oblutak nije htio prestati. Sari ta igra više nije bila smiješna. Dobro, ako ne želiš raditi Snjegovića, ja odlazim. Ne, molim te, ostani. Želim radit Snjegovića s tobom. Pogledaj, to je lako. Gotov sam. Dobro, hajde da sastavimo Snjegovića. Moramo je staviti na vrhove. Spreman? Mislim da će držati. Sad trebamo glavu. To je tvoja gruda. Dobro. Zdravo, djeco. Imam iznenađenje za vas. Pogledajte u vrećicu. Mrkva. Mrkva bi mogla biti Snjegovićev nos. Vidi. Vrećica je bila puna sjajnih iznenađenja i uskoro je Snjegović imao velik osmijeh na licu. Imam još nešto. Da vidimo pristaje li mu. Gledaj, Sara, prekrasan je. I najveći Snjegović u svemiru. I šire. A da učite nas za Logajčić? Čekaj. Što je ovo? Snježna gruda. Ne, to je za Logajčić za Snjegovića.